Večeras u Dnevniku donosimo. Europska komisija započinje kampanju za izbore 2024. Prvi rezultati upisa u vrtiće izazvali veliko negodovanje kod roditelja. Prvih mjesec dana Tesla Experience centra. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Posljednji izbori za Europski parlament bili su 2019. godine, a sljedeći će se održati u lipnju iduće. Problem koji obilježava te izbore je niska izlaznost, a da bi se stanje popravilo, potrebno je kod glasača osvijestiti važnost izbora. U prilogu doznajte kako Europska komisija planira privući glasačko tijelo da iziđu na izbore. Odaziv na prošle parlamentarne izbore EU po stranicama parlamenta bio je samo 50,66%, a veliki problem danas je i odlazak mladih iz države, kako bi pronašli bolji život u nekoj drugoj članici EU. Kako potaknuti mlade na izlazak na izbore i je li to uopće nužno za mlade u EU, zna Monika Hensej, direktorica glavne uprave Europske komisije za regionalni i urbani razvoj. Već prošla godina bila je Europska godina mladih. Imali smo mnogo aktivnosti, mogućnosti zapošljavanja i obuke za njih i mislim da je sve to u pripremi za izbore. Također, kao što sam spomenula, ovo je godina vještina, tako da se jako usredotočujemo ne samo na formalno, nego i na strukovno obrazovanje, kako bismo pripremili mlade koji imaju vještine potrebne našoj industriji. Što se tiče izbora, mi naravno pokušavamo doprijeti do mladih ljudi na način na koji mladi ljudi danas konzumiraju informacije, a to je puno društvenih medija. Zato imamo toliko stručnjaka za komunikaciju danas s nama jer postoji mnogo lažnih vijesti nakon COVID krize i rata u Ukrajini. I mislim da mladi građani moraju imati širom otvorene oči kako bi pridonijeli našoj demokraciji. Osim toga što žele da se mladi uključe u parlamentarne izbore, Komisija Europske unije smatra kako odlazak na projekte poput Erasmusa ili čak život van vlastite države predstavlja veliku priliku za mlade. Daje im nove perspektive u životu te uče vrlo korisne informacije i zanate kojima onda mogu unaprijediti život u vlastitoj državi. Komisija je upravo izdala novu komunikacijsku strategiju koja se zove Harvesting Talent i usmjerena je na mlade ljude te će osigurati da im damo priliku da putuju po Europskoj uniji jer ih ne želimo zadržati na jednom mjestu. Upravo smo vidjeli da je Tesla živio u mom gradu, u Budimpešti, u Parizu, u Gracu i ova mobilnost je važna, ali se nadamo da se vještine mogu zadržati i vratiti u Europsku uniju. Mnogo je tema pokrenuto o životu i razvoju mladih u različitim sferama, no svi se možemo složiti kako je izlazak na izbore mladih vrlo rijedak i na lokalnoj razini, a kamoli na europskoj. Članovi Europskog parlamenta potiču mlade na informiranje o kandidatima i na sam izlazak na izbore, jer time sami sebi kroje bolju budućnost. Nakon što su vrtići čiji je osnivač grad Karlovac objavili prve rezultate bodovanja za upise u novu pedagošku godinu, prema kojima bez mjesta ostaje čak 154 mališana, građani su burno reagirali na društvenim mrežama i u medijima. Grad Karlovac i županija naime užurbano grade vrtiće i time se često hvale, no nije jasno s koliko zapravo kapaciteta raspolažu te kako je moguće da ne postoje projekcije potreba za upise djece u vrtiće sukladno uvidu u matične knjige rođenih. Komentare gradskih vijećnika na ovu problematiku pogledajte u prilogu. Od 11. do 19. svibnja 495 obitelji podnijelo je zahtjev za upis djece u vrtiće u pedagoškoj godini 2023-2024. Mjesto je dobilo njih 266. Za 154 mališana grad će morati naći rješenje, posebice za njih 87. čija oba roditelja su zaposlena. Poražavajuća je činjenica da i ove godine ostaje određen broj djece bez mjesta u karlovačkim vrtićima, dakle to je 154 djece
od kojih su 87, čija su oba roditelja zaposlena. Ovo posebno obzirom na činjenicu da grad Karlovac posljednjih godina u istinu i gradi i rekonstruira vrtiće i žao mi je što vladajući u našoj gradskoj upravi i gradonačelnik nisu predvidjeli određen dostatan broj mjesta u karlovačkim vrtićima za svu djecu. Dragica Malović ističe kako je nevjerojatno da se ne rade projekcije sukladno upisu djece u matične knjige rođenih, te kako je to u kontekstu negativnih demografskih trendova kojima država silno nastoji doskočiti neprihvatljivo. Broj rođene djece iz godine u godinu sve je manji, mnogi su odselili iz Hrvatske. Dragica Malović, gradska vijećnica iz redova opozicije, te ističe kako oni teško da išta mogu napraviti po tom pitanju. Malović je skeptična i kad je riječ o izgradnji dvaju novih vrtića u Rečici i na Lušiću, a ističe i kako Republika Hrvatska ima jednu od najnižih stopa pohađanja vrtića u Europskoj uniji, a za mandata premijera Plenkovića povećan je broj djece koji pohađaju privatne vrtiće i obrte za čuvanje djece. To je ujedno dokaz kako država ne mari za jednu od najvažnijih demografskih mjera, a to je pravo na vrtić svakoga djeteta te pravo na rad svakog roditelja. Posebice su zakinute žene, majke. Mi moramo biti svjesni da svakom našem djetetu, pa tako i u ovom gradu, moramo omogućiti jednake startne pozicije. Izuzetno je važno da djeca od najranije dobi počinju pohađati vrtić, jer se pokazuje, sva relevantna istraživanja pokazuju da oni imaju onda i bolje šanse tijekom osnovnoškolskog obrazovanja, srednjoškolskog obrazovanja. Druga stvar je naravno da se i ženama omogućuje da se zaposle, da svoju djecu mogu ostaviti u sigurnim rukama i mogu ostvarivati svoju karijeru. Vijećnik Dimitrije Birač kaže kako su tri stvari problematične, a ponudio je i konkretna rješenja. Prva stvar što grad nema neku neposredni cilj, jednu strategiju na koju sam ja već upozoravao, pa evo sad će biti 7. godina, a to je da vi prvo znate koliko djece ima u gradu Karlovcu, koliko onda djece treba vrtić, koliko djece, dakle sve, ne samo roditelji čiji su zaposleni, čiji ili je samo jedan zaposlen, i da onda ako treba anketirate te roditelje, da s tim podacima izađete u javnost, da vidite na koji način se to onda može riješiti. I onda u skladu s tim projekcijama i koliko će onda djece recimo se povećavati, bilo sa doseljavanjem novih ljudi, novih građana u Karlovac, da na taj način onda vidite koliko vam treba kapaciteta. Onda nakon toga treba biti cilj i politika grada da vidi u kojim prostorima ćete tu djecu smjestiti. Birač ističe kako godinama upozorava kako na Drežniku postoji napuštena zgrada u privatnom vlasništvu Dione, ali kako bi politika i gradska vlast trebala imati senzibilitet i interes da tu zgradu otkupe ili iznajme te urede za smještaj djece. Također, Birač ističe i lokaciju Smiči Klasova 23A gdje se nalazi vrtić Novi centar. Vi imate nasuprot te zgrade još nekih 400 kvadrata praznog prostora, zapuštenog prostora gdje je nekada bila trgovina, to vam je u vlasništvu autobusnog kolodvora, odnosno Arrive, odnosno ako ćemo ići daleko, Deutsche Bahna. Dakle, to bi trebalo kontaktirati vlasnika da vidi može li u tom prijelaznom razdoblju, dok se ne izgradi vrtić Lušiću i Rečici, ili otkupiti ili iznajmiti i onda urediti za jedan dio djece, kao što su uredili i u Zadobarju. Dakle, grad bi trebao vidjeti koje nekretnine ima, koju imovinu može spregovarati sa privatnim licima ili sa državom i to onda urediti. Ono za što se Birač zalaže jest da se jedinice lokalne samouprave na neki način rasterete, te da vrtići prijeđu u državno vlasništvo. Utrošak plaća i ostalih materijalnih rashoda grad košta gotovo 8 milijuna eura godišnje. Ta sredstva mogla je biti utrošena na izgradnju vrtićkih objekata. Dobriša Adamec, Možemo, smatra kako je jedan od najvećih problema to što grad nema nikakvu projekciju dostupnih kapaciteta i ponude, a kako je apsolutno poražavajuće da čak 37% djece nije dobilo mjesto u vrtiću. To je stvarno ono posljedica, očita posljedica neplaniranja, nebavljenja brojkama. Mislim, kao da sad se neko iznenadio što ima 37% neupisane djece. Mislim, pa to se mora znati. Mislim, trendovi se vide. Ako se pogledaju od 2017. do 2021. je broj djece porastao za 200. upisane djece. Još veći broj djece, uprkos demografskim kretanjima, traži vrtić.
Adamec dodaje kako nedostatak mjesta u vrtiću ujedno narušava standard vrtića, a teret pada na leđa odgajateljica. Također smatra kako nitko iz grada nije vodio brigu o projekcijama i sukladno tome širenju kapaciteta. Ali zapravo se ponavlja situacija iz godine u godinu i nevjerojatno zapravo da se nije to moglo predvidjeti. Jasno je kako će grad morati iznaći privremeni smještaj za one koji nisu dobili vrtić, a roditelji su im zaposleni. Prvi rezultati su objavljeni, a roditelji imaju 8 dana za žalbu. 87 jasličara nalazi se u ovome trenutku ispod crte. Ja bih podsjetila da svake godine zapravo imamo puno više djece prijavljenih u odnosu na naše kapacitete i da svake godine iznova pokušavamo naći neka nova dodatna rješenja. Istina je da se vrtići grade, rekonstruiraju i da se kapaciteti šire, no također je istina da grad informacijama ne barata transparentno te da svake godine imamo isti problem. Je li rješenje vrtiće staviti pod skrb države? Tu upravo imamo informaciju da se radi o donošenju odluke na nacionalnoj razini gdje će se osigurati sredstva za predškolski odgoj i obrazovanje, što do sada nije bio slučaj, i ta sredstva naravno u cilju su što ravnomjernijeg razvoja predškolskog odgoja u Republici Hrvatskoj. Zaključno treba jasno reći kako svako dijete zaslužuje svoje mjesto u vrtiću kako bi se socijaliziralo i razvijalo svoje vještine i kompetencije, te kako svaki roditelj ima pravo na rad. Baka servisu nisu rješenje. Rješenje je da ova država i jedinice lokalne samouprave iznalaze rješenja na vrijeme, da komuniciraju transparentno, te da problematiku koja je direktno vezana za kvalitetu života rješavaju sustavno, koncizno i kontinuirano. Tesla Experience centar otvoren je uz veliku pompu, baš kao što i priliči ustanovi u čiju je izgradnju, opremanje i početak rada uloženo 5,85 milijuna eura. Centar, koji djeluje kao javna ustanova, svoja vrata javnosti otvorio prije mjesec dana. Provjerili smo što su sve odradili i koga su sve ugostili do sada. Više u prilogu. Kada se pričalo o otvaranju multimedijalnog centra kojim će se odati počast Nikoli Tesli, misao vodilja je zbila naglasiti činjenicu da je Tesla svoje formalno obrazovanje završio upravo u Karlovcu, te kako je na njega veliki utjecaj imao profesor Martin Sekulić, kao i da je ovdje imao priliku raditi razne eksperimente uz adekvatnu opremu koju je tada nudila realka koju je Tesla pohađao. Centar je zamišljen na način da Teslu prikaže ne samo kao znanstvenika, već i genija, osobu koja je bila istinski vizionar u svakom aspektu svojega života. Nikola Tesla Experience Center svečano je otvorio i sam premijer Plenković prije mjesec dana. Što se tiče prvih mjesec dana, jako smo zadovoljni sa odazivom i posjetitelja i korisnika naših radionica i ujedno medija koji su nas zaista odlično popratili u proteklih mjesec dana i pozicionirali centar, rekla bih, i lokalno i na nacionalnoj razini, da je odaziv i interes na razini Hrvatske za nas jako velik. Martina Marušić-Britvec naglasila je kako su, osim upoznavanja s prostorom i tehničkim mogućnostima istoga, od 8. svibnja proveli aktivnosti za poduzetnike i sve one koji će to tek postati. Te su bile fokusirane na paušalni obrt i na poslovanje sa inozemstvom, a kroz ovaj mjesec već nudimo i dodatnih 5-6 radionica koje su smjerene također na poduzetnike. Na vidljivosti moraju raditi, čega su i sami svjesni, mislili privući turiste. Mjesta za poboljšanje ima, no valja spomenuti i neke brojke. Naime, dan otvorenih vrata premašio je sva očekivanja. Što se toga tiče, 1300 posjetitelja je prošlo taj petak kroz sam centar, a evo baš sam malo prije vašeg dolaska provjerila kakve su nam brojke trenutno. Nekih 4100 posjetitelja je bilo u proteklih mjesec dana u našem centru. Tako da što se tiče samih brojki, mi smo jako zadovoljni i mislimo dobro. Brojke su bitne, ali prije svega bitan je i dojam posjetitelja i svih zaista su jako zadovoljni, a sve one konstruktivne kritike i komentare uvažavamo i radimo na tome da bude još bolje. Pripremaju se za ljetnu turističku sezonu kako bi gostima iz inozemstva mogli što bolje dočarati lik i djelo Nikole Tesle. Sadržaj u centru preveden je na engleski, talijanski i njemački jezik, a imaju i organizirane vođene ture na engleskom jeziku.
Lipanj i Srpanj rezervirani su i za obilježavanje 150. obljetnice Tesline mature u Karlovačkoj Realki. Da imamo brojne aktivnosti u tom dijelu, ujedno sudjelujemo i sa jednom predstavom koja će biti na našem, tu kažemo, trgiću ovom između gimnazije i nas, jednom predstavom uoči Teslinog rođendana u sklopu zvjezdanog ljeta. Tako da imamo zaista dosta aktivnosti, dosta tog što smo pripremili do 24.7. kad je obilježavanje mature. Vjerujem da će biti za svakog ponešto. Za kraj valja reći da smo o radu centra razgovarali s Martinom Marušić-Britvec, direktoricom poduzetničke zone Korana koja upravlja centrom, iako je na dan otvorenja centra od strane županice Martine Furdek-Hajdin za privremenog ravnatelja imenovan Mihovil Mates iz Karlovca, na koju funkciju je stupio 16. svibnja, a što je objavljeno u službenom glasniku Karlovačke županije broj 1923. Mates je bio uključen u proces stvaranja centra kao djelatnik poslovne zone Korana, a formalni izbor ravnatelja provešće upravno vijeće ustanove koje broji 5 članova, a koje imenuje županica. U ovakvoj situaciji ne možemo ne prokomentirati kako je zaista neobično da na početku rada jedne takve javne ustanove od privremenog ravnatelja glasa čuti nije. Čini se kako je to još jedna od stavki vidljivosti na kojima će Nikola Tesla Experience Center morati poraditi. Poznata karlovačka tradicija petkom ujutro je zaputiti se na ŠRC Korana u šetnju starom kramom. S novom godinom došla je i nova velika promjena, promjena valute. Pogledajte kako se posjetitelji stare krame snalaze i što ima novoga na tom poznatom okupljalištu. Stara krama je već poznata tradicija petkom u Karlovcu. Od jutra na njoj se okupljaju izlagači prodavači, ali i kupci i oni koji su došli razgledavati. Stvari su se malo promijenile nakon uvođenja eura. Neki su prodavači zaokruživali cijene na više, a neki na niže. Danas ima puno više ljudi koji samo dolaze razgledavati, a tek onda kupaca. Razgovarali smo s nekoliko prodavača o njihovim iskustvima s prodavanjem na staroj krami. Nažalost, osjetimo u prodaju jako, od kad nam je euro došao, i nestašica je, osjeti se u svemu. Ljudi gledaju, interesiraju se, ali kupnja je jako loša. Uglavnom smo otišli dole s cijenama jer se sve zaokružilo na euro 2, dok smo prije imali možda 5 kuna 6, međutim i to nije to. Svejedno ne. Kako vam funkcioniraju prodaje? Da li vam ljudi i dalje svejedno dolaze? Da li imate nekoga ko onako stalno dolazi? Da, uglavnom ljudi koji su navikli da pogledaju ako imam nešto novo pa si pogledaju i tako, ali uglavnom je to gledanje. A što uglavnom prodajete? Čega imate najviše? Uglavnom sitnice koje trebaju u kućanstvu. Što prodajem? Od brodskih satova, starih radija, kaubojske opreme, istrijanske stvari imam iz cijele Hrvatske stvari, uglavnom. Možete mi reći zapravo, da li ljudi dolaze, da li oni kupuju vaše stvari? Ne, ovake, ljudi su jako zainteresirani, izložba na otvorenom je jako interesantna ljudima. Kad bi mi svaki ostavio bar 50 feninga za gledanje, bil bi bogat jako brzo. Ali situacija kakva je, pa nebitno. Ajde. To je ljubav, hobi jedan i tak. Kako se kreću cijene? Pa to je nebitno, bitno je... Ne. Ne, nema veze. Opće cijene nisu bitne u ovoj mojoj situaciji. Znači, najbitnije je da to ne izlazi iz Hrvatske države, jer to je ipak naše bogatstvo. I da to ostane u nekim našim konobama, našim pelnicama, kako vele Zagorju. Da to ostane kod nas u Hrvatskoj. Znači, to je meni bitno. A ne zarada, niti, kaj ja znam. Vidite, slabo ljudi, a nešto se proda. Kako zapravo funkcionirate sa cijenama? Da li ste dizali cijene od kad je došao euro? Pa tu ne ide, sad malo, jako malo razlike. Nešto drvo poskupilo, pa smo mi malo i tak. Ali to je tu ne ide. Da li sami izrađujete? Sami. Posjetitelji stare krame uglavnom su zadovoljni izborom, ali po pričama prodavača očito je da se nešto promijenilo. Je li to uistinu kriv euro ili pak nešto drugo? Razgovarali smo o tome i sa jednim kupcem koji je pohvalio kvalitetu robe na krami. Malo da vidimo te štarudije, me zanimaju ta zvona i tako ostalo dalje. Što vas najviše zanima zapravo na stare krame? Pa tako, sve te starine me zanimaju. Starine, najviše starine, ništa drugo. Da li mislite da su cijene skočile gore čak i na staroj krami od kad je došao euro? I to pozamašno, dosta pozamašno. A kako vam se čini ponuda? Da li je ponuda ostala ista ili...
Pa dobra je, još i više ima ponude i dobra je, nije loša ponuda. Svega ima. Smatrate li da je onda možda ipak razlog zašto je cijena narasla? Pa čak ima i dosta i kvalitetne robe, može se reći, ove starine, jel? Di se više ne mre naći, ali dosta je porasla cijena. Stara hrama je tradicija koja se održava svaki petak već dugi niz godina. No ako kupci i posjetitelji budu sve više gledali, a sve manje kupovali, hoće li se prodavači nastaviti pojavljivati na njoj? Negdje su cijene išle gore, a negdje dolje. No ove starine i potrepštine koje ljudi prodaju na staroj krami uvijek će biti tu negdje. A za one uporne, tu će uvijek biti i cjenkanje. Ivan Volarić, 21-godišnji je mladić iz Slunja koji odnedavno ima zanimljiv nadimak. Srebrni sjekač. Naime, kao predstavnik naše Karlovačke županije sudjelovao je na državnom natjecanju šumskih radnika i u konkurenciji juniora osvojio drugo mjesto. Što ga je privuklo baš ovom zanimanju, kako je izgledalo samo natjecanje te kakvi su mu planovi za budućnost, otkrio je našoj ekipi. Dani hrvatskog šumarstva i 13. državno natjecanje sjekača ove su godine održani u Vinkovcima, gradu duge i respektabilne šumarske tradicije i kraju poznatom po kvalitetnim stablima hrasta lužnjaka. Natjecanje se odvija po strogim pravilima, a obuhvaća 5 disciplina. Okretanje vodilice, kombinirani prerez, točni prerez na podlozi, podsjecanje stabla i definitivni prerez stabla te kresanje grana. Na državnom je sudjelovalo 17 uprava, znači bilo nam je i gostiju iz Slovenije i Mađarske. I tako. Ko je nekako bio, ko ti je bio najveća konkurencija? Pa najveća konkurencija u juniorima je bio iz Zagreba Ivan Cumbaj, koji baš ekipa trenira i baš su u tome. A ja sam iz Sječe, tako da imali smo isto dosta treninga, ali uz više treninga se bolje napreduje. Sve discipline na natjecanju djeluju poprilično zahtjevno i pomalo opasno, barem nama laicima. Zanimalo nas je koja je Ivanu predstavljala možda najveći problem. Najzahtevnije je bilo kresanje stabla. Tu je bit je brzina, ne zarezati stablo i što bolje odrezati. Znači baš je ja u svakoj ulozi igra brzina i sve. Tako da Je li te ikad strah da nešto može poći po krivu? Pa nekad je, nekad nije, ali većinom uvijek posmatram i tako. Ivan uvijek rado ističe da mu odabir zanimanja nije bio težak jer je odrastao u Slunju i od malena je razvio ljubav prema šumama. S uvjetima rada je i više nego zadovoljan, a natjecanja mu dođu kao šlag na torti. Naravno, pripreme iziskuju dodatan trud, vrijeme i žrtvu. Dođemo na trening i krenemo sa radom i onda imamo svoga voditelja koji nam isto pokazuje što krivo radimo i tako. Mislim, mi smo imali tjedan dana priprema, a baš koji idu na državna natjecanja i sve ostalo, oni se pripremaju već po godinu dana i tako. Imali smo u Oštarijama, u Ogulinu smo imali, to je bilo županijsko je bilo natjecanje, tamo sam osvojio prvu nagradu, tamo sam bio u juniorima prvi. I onda smo krenuli odmah za državno, sa vježbama i sa svima. Svi oni koji možda razmišljaju ući u svijet šumarstva moraju imati nekoliko stvari na umu. To moraš biti, voliti svoj posao i tako, puno opreznosti i svega. Tako da, puno razmišljanja, volje, zatim i snage i svega. Imaš li kakvih ambicija za dalje? Ovo nije prvo i zadnje natjecanje, vjerujem. Pa nadam se da ćemo doći do svjetskoga za 2 godine. Svjetsko prvenstvo šumarskih radnika sjekača ove će se godine održati u Austriji, krajem kolovoza ili početkom rujna. Našim predstavnicima želimo puno sreće, a nadamo se da ćemo Ivana uistinu za 2 godine gledati na jednoj takvoj svjetskoj smotri. Nogometaš i vatrogasca iz Gornjeg Mekušja još su jednu natjecateljsku sezonu priveli kraju, i to na spektakularan način. Naime, još su si u pretposljednjem kolu osigurali naslov prvaka u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. Velik je to uspjeh za ovaj sportski kolektiv, a sve je rezultat napornog rada i zalaganja kako igrača, tako i cjelokupne uprave. Nogometni klub Vatrogasac 1998. godine posljednji je put osvojio titulu u županijskoj ligi.
Danas, 25 godina kasnije, povijest se ponavlja, na veliku radost svih simpatizera ovog malog, ali srcem velikog kluba. Naravno da najveća zasluga pripada igračima, ali i dvojici trenera, Matiji Mišiću koji je postavio dobre temelje i Danijelu Bičaniću koji je momčad preuzeo u proljeće. Danijel je bivši igrač Karlovca, Ogulina, Ilovca i Vatrogasca, te poznati i dokazani trener mlađih selekcija Karlovca i Ilovca. Ja sam dugo godina već u nogometu, znači nije mi ovo prvi put u seniorskom nogometu. Radio sam 13 godina u NK Ilovcu sa omladinskim pogonom kompletnim skoro, gdje sam prije 2 godine osvojio s kadetima, isto tako naslov prvaka. Kup smo osvojili, isto, to je isto veliki uspjeh bio za to, jer u toj kategoriji to Ilovac nije nikad napravio, u trećoj ligi središte. I radio sam godinu i pol u NK Karlovcu, isto sa omladinskim pogonom. I naši putovi su se u 9. mjesecu u Ilovcu razišli. I rekao sam iza toga da ću si uzeti definitivno neku pauzu od nogometa. Međutim, dogodilo se da su u 1. mjesecu je bivši trener odstupio, otišao je u NK Vojnić. Sporazumno su se oni tu razišli i iskreno ne na odaziv uprave kluba, nego na odaziv igrača koje sad trenutno treniram. To su stari igrači prije svega i koji su tu i kapetan i ostali uz njega su me kontaktirali, zvali i htjeli su da dođem. Za bivšim trenerom u NK Vojniću proljeće je otišlo nekoliko igrača, ali osnovna baza je bila i dalje tu. Na njoj je samo trebalo raditi. Trener Bičanić doveo je i par pojačanja na pojedinim pozicijama i to se pokazalo kao pun pogodak. Dosta se tog promijenilo, kažem, kroz priču ne bi sad htio govoriti o svom radu posebno jer ne bi bilo u redu, ali kroz priče mojih igrača, znači dosta su im zanimljivi treninzi, aktivni su, različiti i tu se stvorilo to nekako, kažem, da se odaziv na treningu je bio vrlo dobro kad pričamo o županijskoj ligi i o županijskom amaterskom nogometu. Znači, desilo se možda par treninga da mi je bilo ispod 10 igrača, a sve ostalo je većinom između 15 i 20, što kažem, to je čak i profesionalizam što se tiče odaziva na trening. I onda se da i napraviti puno kvalitetnih stvari. Tako je, da, to je ono bio uvjet nekako moj koji sam rekao da bi volio i tu sam prije svega, kad smo sazvali igrače, da samo sa odazivom na treninge možemo raditi nešto kvalitetno. Jer ako će dolaziti 4, 5, 6 igrača na trening, onda nema trening koji bilo ja ko trener ili neko drugi slaže, to znaju treneri koji rade i kolege, nema onda baš nekog prevelikog smisla, niti bi bilo onda možda rezultata kako očekujemo. Jel? Rezultat je itekako došao i to unatoč jakoj konkurenciji. Preuzeo sam klub, znači na 1. mjestu koji je, kažem, bivši trener kojeg sam već spomenuo, napravio veliku stvar. Nastavio sam tu i evo, hvala Bogu, zadržali smo to, na kraju je ispalo to sa 1 bodom. Ali tu bi prije svega naglasio ko konkurenta koji nije bio tu jesen, ovo proljeće NK Zrinski Ozelj koji je došao ovdje evo sa zadnje kolo prije par dana sa 1 neriješenom utakmicu cijelo proljeće. Znači kako god smo mi bili dobri, toliko su i oni bili još bolji od nas i imali smo u ovo proljeće 1 neriješenu i 3 poraza i to su oni iskoristili da su nam se primakli na određen broj bodova i to je na kraju bilo do predzadnje kola gdje smo znali da smo prvaci u zaostaloj utakmici u Slunju koju smo dobili na 4 boda i izgubili smo sad zadnje kolo gdje je bila rezultatski nebitna za moje igrače i nije bilo nikog pritiska da se morala dobiti utakmica i oni su nas dobili, znači ostao je taj 1 bod. Zanimalo nas je kakvi su uvjeti za rad. Postoji li nešto što treba mijenjati ili poboljšati? Znači, imamo ovaj teren što imamo, hvala Bogu, imamo te reflektore koji jesu. Ja sam kao trener pomaknuo treninge u 7:30, jer dosta dečki i radi i školuju se još. I onda kako imaju školu do 7, tako smo stavili treninge u 7:30 i to je bio jedan isto vrlo bitna stvar da nije trening u 5-6, da mogu doći svi koji imaju volje i želje. Uvjeti su tako, ljudi se tu trude koliko mogu, znači ovaj klub je sveden na par doslovce volontera kluba koji vole taj klub. Znači od predsjednika do predsjednika, tajnika kluba i još par ljudi volontera koji dolaze ovdje redovito kositi, tako da sad ne pričam preširoko možda o tome, ali sigurno da može biti bolje. I oni se trude, ušli su sa mnom u klub kad sam došao, znači u 2. mjesecu i nekakvi
dodatni sponzori i ljudi koji žele, koji su možda prepoznali to odmah na početku i sada i iz dana u dan je sve bolja možda situacija i financijski i što se tiče ovako nekih uvjeta i imamo nekakve i od saveza i ovo da bi moglo biti i što se tiče uvjeta, slačionica i tako dalje, da bi moglo biti bolje, makar kažem nije to ništa da je loše i da pače. Cijeli razgovor s trenerom Bičanićem i dopredsjednikom kluba Tomicom Zorinićem moći ćete uskoro pogledati u našoj emisiji Sportski pregled. Karlovački bejzbolaši jučer su odigrali drugu utakmicu u sklopu završnice European Confederation Cupa. Snage su odmjerili s ekipom Astros Baseball iz Španjolske te nažalost doživjeli poraz. Gosti su cijeli susret djelovali moćnije, a svoju su prednost zadržali sigurno do samog kraja. Nakon završetka utakmice razgovarali smo s Pavlom Karinom. On je svakako jedna od najvažnijih karika karlovačke ekipe. Pavao Karin je bacač, to je pitcher koji u svakom susretu ima veliku odgovornost, a tako je bilo i jučer. Razočaran je rezultatom kao i ostatak ekipe, ali kako kaže, predaje nema. Porazi su sastavni dio sporta. Mislim, igrali smo protiv jako iskusne ekipe koja igra dobro obranu, koja iskorištava svake greške obraničke ekipe i ništa tu posebno. Držali smo se, ja sam dao sve na brdu da mogu da svoje dečke budemo igrali u utakmici, ali to je tako u bejzbolu. Ne iskoristite prilike u prvom miningu kad imate, onda vas igra kazni. Naravno, ništa nije izgubljeno, sutra igramo odlučujuću utakmicu sa Belgijancima, znači ako pobijedimo igrat ćemo u polufinalu, ako ne, onda ništa. Znači sutra je praktički velika utakmica i to je to, nemamo šta dalje. Pobjeda je znači samo u pitanju. Igrati ovako teške i zahtjevne utakmice dan za danom nije nimalo jednostavno i sigurno je da umor čini svoje. Umor radi svoje, pogotovo ako niste navikli da igrate po 5-6 utakmica za redom. Tako da, jer ovo je stvarno jak turnir, ovdje su iskusne ekipe, znači to je jedno jako lijepo iskustvo isto i to je jednostavno tako, više razina igre i ako se ne znate s tim nositi, to će vas onda kaziti. Ali sve osudeći za sada, sve ok, idemo sutra, znači idemo sutra na pobjedu. Prvu utakmicu Karlovčani su odigrali sa Austrijancima i tu su pokazali koliko vrijede te ostvarili uvjerljivu pobjedu. Zanimalo nas je kolika je razlika između te ekipe i jučerašnjih protivnika Španjolaca. Velika je razlika, jer radi se o igračima koji su i profesionalno plaćeni, igrali su neki u profesionalnim američkim ligama, znači dan i noć je razlika kad je protiv tak nekakvih iskusnih igrača i kad igrate protiv nekih, recimo, amaterskih igrača, jer oni jednostavno kao u svakom sportu teške plejeve on jednostavno učine laganim. Tako, tu je velika razlika u tome. Nakon završetka turnira, bejzbolaši Karlovačke Olimpije neće previše odmarati. Imat ćemo naravno tjedan odmora nakon turnira i onda imamo još jednu zaostalu utakmicu ligašku za igrat sa Vindijom i onda imamo naravno naše bitan cilj, znači prvenstvo Hrvatske, odnosno obrana prvenstva Hrvatske. Tako. Za to ćete se odlično pripremiti, vjerujem. Tako je, za to ćemo biti spremni uvijek. Kako god da turnir završi, mi možemo biti samo ponosni na naše bejzbolaše, jer već godinama ostvaruju odlične rezultate, a njihova kvaliteta je neupitna. Djelomice sunčano te i dalje nestabilno. Uz jači razvoj oblaka od sredine dana će mjestimice biti pljuskova i grmljavine. Češće i vjerojatnije u unutrašnjosti. Vjetar većinom slab. Najniža temperatura zraka na kopnu od 11 do 16, a najviša dnevna većinom između 22 i 27 stupnjeva Celzijusovih. Očekuje se pojačan promet na gradskim cestama prema izlazima iz gradova. Mogući su povremeni zastoji na dionicama gdje su u tijeku radovi, zbog radova na državnim cestama u Cerovcu, Vukmaničkom i Tušiloviću do 15. lipnja se vozi jednom trakom uz regulaciju semafora, te u Zagrebačkoj ulici na Ilovcu do 15. rujna. Također i na državnoj cesti 3 u Gornjem Mrzlom polju su radovi i promet je sužen na jedan trak do 15. lipnja. Zbog klizišta u Jarčem polju također postoji regulacija semaforom, koja će trajati do 30. rujna.
Kolnici su još uvijek mjestimično mokri ili vlažni zbog učestalih padalina, pa iz haka mole vozače da prilagode brzinu uvjetima na cesti. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.